Zdravo svima! Svijet ljudi šokiran je okrutnošću prema životinjama, ali među nama još uvijek postoje osobe dobrog srca s velikim suosjećanjem u srcu i to je divno. Danas ću vam ispričati priču koja vas definitivno neće ostaviti ravnodušnim. Pogledajte do kraja. Jednog jutra dvije prijateljice, gospođice, Harper i Johna Bellamy, šetali su sa svojim psima blizu dugačke staze u selu. Odjednom je Miss Harper primijetila čudnu situaciju u rijeci. U blizini jednog kamena u rijeci vidjela je pseću glavu u vodi. Žena je mislila da je mrtva životinja bačena u vodu, ali kada se približila, iznenadila se primijetivši kako su se pseće oči otvorile. To je bio veliki belgijski ovčar s glavom na kamenu i tijelom u vodi. Očigledno je uspjela podići glavu gore kako se ne bi utopila. Žena nije razumjela zašto je pas u takvoj čudnoj situaciji i zašto pas nije pokušavao izaći na kopno ili barem na kamen. Kada je životinja vidjela ljude, počela je šapama udarati vodi koliko je mogla kako bi doplivala do obale, ali se iz nekog razloga nije pomaknula. Da pomogne psu, Harper je ostavila svog psa i prijateljicu i pojurila je vodu. Kada je došla do psa, pokušala ga izvući iz vode, ali njeni napori su bili bez uspjeha. Ne shvaćajući što se događa, žena je pogledala bliže u mutnu vodu i zadahtala. Pas je bio vezan uzicom za prijenosni kavez. Kako bi spriječio da ne iskrsne, u njega je stavljen veliki i težak kamen, pa je životinja čekala strašnu usporenu smrt od iscrpljenosti. Zbog nedostatka snage, hipotermije i gladi, pas bi sigurno uginuo ako se ne bi suosjećajna osoba pojavila u pravo vrijeme. Životinja se borila za svoj život do samoga kraja, nadajući se da je neko neće ostaviti da umre. Čovjek koji je šetao svog psa u blizini, ugledao je ženu i požurio do njih. Pomogao je izvući veliku mokru životinju iz vode i zamotao je u svoj džemper. Ljudi iz obližnje kuće donijeli su ručnik. Počeli su sušiti psa, a zatim su ga odvezli veterinaru. Životinja je pretrpjela ekstreman stres i značajan pad temperature zbog dugog boravka u vodi. Prema čipu na uhu otkriveno je da se pas zvao Bella. Prvo, policija je pronašla osobu koja je stavila čip, a zatim su otišli do vlasnika psa. Muškarac od 31 godinu i njegova žena od 30 godina uhapšeni su zbog okrutnosti prema životinjama. Suočili su se sa ozbiljnim optužbama. Bella je sada u veterinarskoj stanici, boreju se za život. Doktori nisu odustajali od nade. Sada se osjeća bolje, iako je daleko do potpunog oporavka. Volio bih da se takve radnje nisu dogodile u našem životu. Divno je što ljudi dobrog srca još uvijek postoji i nisu mogli proći pored ove jadne životinje i zajedno su uspjeli spasiti život belgijskom ovčaru. Nadam se da će Bella, ili možda je pas dobio novo ime, pronaći novi dom sa ljubaznim vlasnicima. To je sve. Podijelite ovu priču sa prijateljima. Mislim da što više ljudi zna o takvim slučajevima, manje slične radnje će se dogoditi u budućnosti. Bye!